imao si tu negdje blizu nekako osiguravajuću društvo? Da mi reći kad ću prvi put hitna doći. Hitna? Od 9.55. Prvo, ono, četero, petero ljudi na to na tek, dajte. Ima taj pokret, pogledaj, ovo dečki će sigurno raditi u surfshopu za par godine, evo pogledaj, to pogledaj, ovo je knjivit. Juraj, Tomaj, Jao! Nisi malo. Odi. Kako moj faca, nos, recimo Kike mi je simpa. Najbolji, boga. Gdje te pogled u očima? Dobra, kada želiš, kada želiš! Godina Autić. Ni, ona nas ne zbunjivaju. Ekipa,